ciljem unapređenja mogućnosti zapošljavanja za osobe s invaliditetom, motiviranjem poslodavaca za zapošljavanje i pružanje podrške osobama s invaliditetom na slobodnom tržištu rada, projekt Drugo lice invalidnosti teži unaprijediti kapacitete samih osoba s invaliditetom i njihovih udruga za promociju talenata, kompetencija i sposobnosti osoba s invaliditetom da konkuriraju na slobodnom tržištu rada. Projekt provode mreža udruga osoba s invaliditetom Dalmacije i udruga za rehabilitaciju i edukaciju Visoki Jablani. A vremensko razdoblje provedbe projekta je od 11.2. ove godine do 10. veljače iduće godine. Zagovaračka kampanja obuhvaća 6 najvećih gradova. Nakon Osijeka, Varaždina, Zagreba i Dubrovnika, projekt je predstavljen u pulskom hotelu Park Plaza Histrija. Cilj projekta je da recimo omogućimo osobama s invaliditetom da na kvalitetniji i brži način dođu do veće mogućnosti da budu zaposlene ili samozaposlene. U tom pravcu smo osmislili internet platformu gdje omogućujemo komunikaciju, veću komunikaciju između poslovnih subjekata i samih osoba s invaliditetom, ali isto tako kroz tu komunikaciju želimo doći do spoznaje koje potrebe ima tržište rada i koji su kapaciteti osoba s invaliditetom. Misija projekta je dakle pokušati promijeniti javnu percepciju osoba s invaliditetom kao isključivo socijalnih i medicinskih slučajeva, omogućavanjem svim osobama s invaliditetom da se predstave široj javnosti, a posebno poslodavcima. Pa projekt je već gotovo pri kraju, on traje od 2. mjeseca ove godine i ono što smo mi napravili ovdje je jedno oruđe koje bi trebalo pomoći svim akterima u procesu zapošljavanja osoba s invaliditetom da se povežu. Napravili smo jednu burzu rada koja nadamo se da će kao takva zaživjeti u budućnosti. To je web platforma www.drugo-lice-invalidnosti.org na kojoj svi zainteresirani građani mogu vidjeti sposobnosti i kapacitete osoba s invaliditetom. U tu svrhu doznajemo snimljeno je 7 promotivnih filmova s različitim oblicima invaliditeta, ali i različitim talentima i kompetencijama za uključivanje na slobodno tržište rada.